Dakle, mi smo sada u fazi zajedno sa našom grupacijom zelenima gdje pripremamo procedure kroz koje će se to rješavati i u parlamentu i na razini komisije. Opet smo morali, naravno, nadopunjavati. Mislim da sam sad imala šestu iteraciju prošli petak nadopune, zato što se stalno otkrivaju nove stvari vezane uz izbor Turudića, ali i uz dovođenje u pitanje funkcioniranja i načina rada EPO-a. Pa je tako jedna od bitnih stvari tada je sam zakon o Europskom tužiteljstvu u Republici Hrvatskoj upitan u jednom dijelu, a to je upravo onaj dio na kojeg Plenković računa da je glavni državni odvjetnik taj koji razrješava sukob nadležnosti, što prema samoj uredbi o EPO-u ne bi smio biti slučaj, zato što onaj ko rješava sukob nadležnosti mora imati mogućnost izravnog obraćanja Europskom sudu pravde, što inače imaju samo sudovi. Tako da mi imamo i zakonodavni problem koji, ja sam sigurna, nije slučajan. Nije slučajan. Nego je HDZ računao na to da će im to biti instrument osporavanja istraga EPO-a, jer je glavni državni odvjetnik osoba koju oni kontroliraju kroz svoju većinu. To je bila i Zlata Hrvoj Šipek, a to je, apsolutno sigurni smo, nakon svega što smo vidjeli, i Ivan Turudić.